daje znak za početak meča, za ekipu. Izašlo je igra sa brojem 30, bilo je Bešnjanović, ali smo vidjeli sa brojem 8, Jović Ognjanović. I druga izmjena ove ekipe Trijala, iz igre izašlo je igra sa brojem 87, Tomaševac Bratislava, umjesto njega, igra sa brojem 11, Radivović Vitor. Na
vreme što se nije izmjena utupe vodnice iz igre za šogirac sa brojem 18, bit će Dijević Igor. Izgane je on, nije iz Nigerije. Santrač, Mijailović, opasno je, bravo za Aleksić. Danjanović, 10 gostiju, ubačena lopta, velika prilika za Loznicu, kakva šansa i odlična reakcija Bidonera. Šut Komarčevića, siguran sam. Bravo za Bogdan Savić. Ostao je tamo da je ugradio ovu loptu nekako Ilija, nije uspeo. Prošao je Ilija Petrović. Sada
ubačena lopta Popovića. Šta je sada? Izmjerači Pogovice, izmjerač za zigrač Stefan 11, Tomačević Graniša, izmjerač Stefan 19, Tomačević i Gorč. Savić, Radivojević, prenose prevario Bubakara, Raši Golubović, Golubović može napred sa ovom lopom, a ovo je Gorča, ovo je zmeta svega ništa, Golubović ima šansu za Lažnjak, za jedan velika prilika je, sad korner Milej, i Golubović da prođu ovde, Pozdravim i ostavite dalje. Naravno,